Paljen Isuse Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Ovu emisiju Trenutak za tebe evo prikazujemo upravo ovom prekrasnom ozračju Uskrsa. Pa zato evo neka vam je blagoslovljen Uskrs. Znate, kada nekoga voliš, kada ti je netko važan, onda stalno ponavljaš one prekrasne riječi. Isus je uskrsno. Liturgija nam govori također onu prekrasnu misao: ti si spašen. No znate, nekada sumnje znaju doći u naše srce da li je Isus bilja uskrsno. Ima onaj dobar i istiniti primjer kada razgovaraju ateista i njegov prijatelj, i taj ateista počne prigovarati i kaže: ma kako možeš vjerovati u Boga, kako uopće možeš prihvaćati Uskrs, pa pogledaj svoj život kakav je bio. I taj prijatelj mu je tada odgovorio: da, imaš pravo, moj život je bio totalna olupina. Prokockao sam svoju kuću, bio sam pijanica, zanemario sam svoju obitelj, povrijedio sam svoju ženu, svoju djecu, ali unatoč svega, moja žena i moja djeca molili su za mene. I Bog je učinio čudo u mome životu. Ja sam danas drugi čovjek. Da, ne samo da vjerujem, nego znam da je Isus uskrsno i da je Isus dio moga života. Evo, draga braćo i sestre, kako je zapravo teško bez Uskrsa? Pavo će reći onu prekrasnu rečenicu: ako Krist nije uskrsno, vaša vjera je uzaludna i još ste u grijesima svojim. Ali onda nastavlja istu rečenicu i onako ponosno govori Pavo: ali Krist je uskrsno od mrtvih, prvina usnulih. Jer kao što po čovjeku je došla smrt, tako je po čovjeku došlo i uskrsnuće mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako u Kristu će svi oživjeti. Da Isus nije uskrsno, evo znate, naša vjera, naš odlazak u crkvu, krštenja, sakramenti, pa i moje svećeništvo, zapravo ne bi imalo nikakvoga smisla. Ali upravo na temelju Svetoga pisma, upravo na temelju učiteljstva crkve, kroz svjedočanstvo mnogih ljudi kroz stoljeća, pa i ovaj primjer koji smo malo prije spomenuli, pokazuje nam stvarnost uskrsnuća. Stoljećima svjedočanstva koja govore zapravo: aleluja, Isus je uskrsno. Uskrs zapravo daje smisao života. Naš Bog je ne neki apstraktni, daleki Bog, nego to je Bog koji je živi. To je Bog koji pobjeđuje smrt. On je onaj koji pobjeđuje grijeh, koji nas zapravo sve razara. I ono što možemo vidjeti, onu prekrasnu činjenicu, da Uskrs nije slavlje događaja u prošlosti. Karl Rahner, poznati isusovački teolog, napisati će jednostavnu rečenicu. Kaže on ovako: budući da je grob prazan, a on koji je bio mrtav pokazao se kao živ, znamo da je sada počelo sve biti dobro. U vjerovanju molimo, vjerujemo u uskrsnuće tijela i u život vječni. Zato uskrsnuće nije stvarnost ograničena na prošlost, već prodire u našu stvarnost. I uistinu, Bogu hvala na tome. Evo, imao sam radost i milost da sam u Svetoj zemlji bio 3 puta i koliko je to zapravo prekrasno doživjeti mjesta gdje je Isus prolazio zemljom. Doticati ono kamenje, doći na mjesto gdje se je Isus rodio, na brdu blaženstava gdje je izrekao tolike prekrasne riječi, mjesto posljednje večere, mjesto Kalvarije, ali vrhunac svega je zapravo dolazak do Isusova groba. I to iskustvo praznoga Isusovog groba, gdje znamo da je naš Spasitelj baš na tome mjestu uskrsno, podsjeća nas prekrasno na one događaje kada Magdalena zajedno sa ženama dolazi u Kristov grob, vidi kamen je sa groba odvaljen i anđeo im kaže: zašto tražite živoga među mrtvima? Nema ga ovdje, uskrsno je. Koje su to riječi snažne i koje zapravo su i nama poruka ohrabrenja za život. I znate,
bilo koja da je prisutna životna situacija, možemo prepoznati ljepotu i snagu Uskrsa. Sjećam se kao župnik u Remetama, povezao sam se s jednom obitelji, jedna gospođa koja je bila teško bolesna. Nekoliko dana prije toga događaja, njezinoga preminuća, posjetio sam ju doma i nakon nekoliko dana došao sam u crkvu otvoriti crkvu, prolazim pored kipa Gospe Remetske i tada mi u srcu došao poticaj: Antonio, moli krunicu. Počeo sam moliti krunicu i kada je krunica završila, zazvonio mi je telefon i nazvala me obitelj od te žene. Rekli su: evo župniče, naša mama upravo je sada preminula, upravo u trenutku kad smo svi zajedno kao obitelj molili krunicu pored njezinog ležaja. Evo, nevjerojatno. Dakle, osjetio sam poticaj moliti krunicu u crkvi u istom je trenutku dok je ta žena umirala i njezina obitelj također molila je krunicu. To je tako prekrasna poruka uskrsnuća. Zato nema očaja u životu, nema straha, jer stvarnost Uskrsa itekako je prisutna. Znate, sva naše prokletstvo koje možemo nazvati ili drugim riječima, sve naše bolesti, sve naše rane i smrt zapravo postaju blagoslov. I zato Isusovo uskrsnuće nije nekakvo puko oživljavanje kao što je bilo u slučaju Lazara, ne. Ovdje se radi o novosti gdje smrt, bolest više ne kraljuje, nego kraljuje vječni život gdje smo mi pozvani dijeliti tu vječnost sa našim Spasiteljem. Pogledajmo malo plodove uskrsnuća. Dovoljno je, recimo, vidjeti sakramentalni život. Osobito, recimo, u sakramentu ispovjedi, gdje prepoznajemo tu ljepotu i duhovnog uskrsnuća i Božjega milosrđa kada ti Bog oprašta tvoje grijehe. Pa znaš, ono kada teret padne, kada teret tvojih muka, teret tvojih padova, teret svega onoga najtežega odjednom nestaje i to od Božje ruke biva očišćeno. Zar to nije prekrasno iskustvo uskrsnuća? Znate, đavo je izgubio svoju moć nad nama. Đavo je velika kukavica. Ona se želi uvjeriti da ništa ne vrijedimo. Đavo nas želi obezvrijediti i želi nam umanjiti važnost iskustva Uskrsa. I zato presjetimo se jedne važne činjenice. Uskrs nam daje veliki optimizam. Dok živimo u ovome vremenu punih tjeskoba, straha od potresa, straha od ove epidemije, straha od ratova, straha od financijske nesigurnosti, Uskrs nam daje tu ljepotu sigurnosti i mira. Upravo znajući da ta Božja ljubav koja je za nas umrla je ta garancija da Bog i dalje brine o nama. Ima ona slika te majčinske ljubavi. Ostala mi je duboko usjećan jedan događaj za vrijeme Domovinskog rata u Zagrebu, kada je iz jedne kasarne bio bombardiran grad i jedna žena držala je svoju malu bebu u rukama i kada je granata pala, žena je poginula, ali je u svome naručju zaštitila svoje dijete, dijete koje je ostalo živo. Koje je to zapravo žrtva ljubavi. I ta je žrtva upravo još veća i toliko duboka, upravo žrtva Isusove ljubavi za svakoga od nas. Za tebe, za mene, za onoga koji se osjeća izgubljen, za onoga koji se čini da nema nikakvoga izlaza. Bog je tu i uskrsnuće vrijedi za svakoga čovjeka. Interesantno je vidjeti dvije naravi. Narav čovjeka. Čovjek znade nekako uvijek reći, ma smrt je najgora stvar. A narav Uskrsa, da je Uskrs početak nečega novoga,
ljepšega, vječnoga. I upravo to iskustvo Uskrsa nam pomaže da možemo otvoriti svoj unutarnji život Gospodinu. Da se ne sramimo priznati svoje grijehe, jer znamo da je grijeh ona kočnica koja nas sprečava da prepoznamo snagu Uskrsa i da je grijeh onaj koji nas sprečava da doživimo Uskrs jednoga dana kada nas Bog pozove k sebi. I zato, bez obzira u kojoj se životnoj situaciji nalazili, bez obzira u kojemu se grijehu nalazili, Bog čeka da nas uskrisi. Da nas uskrisi po našemu iskrenome pokajanju. Sjetimo se da u nebo neće doći čovjek koji je polovičan. U nebo dolazi čovjek koji je cjelovit, koji je potpuno predan, koji je očišćen od svih svojih slabosti. Znamo, s druge strane, da čovjek u sebi ima veliku čežnju, ima veliku želju biti sa Gospodinom. Ali dobro, prisutna je ta nara, prisutna je ta borba u nama, borba sa starim čovjekom, borba možda sa nekim određenim grijesima, ali važno je ustrajati i ne bojati se. Bog uvijek gleda nakane našega srca i tada ulazi ta Božja milost. I to po Božjoj milosti doživljavamo promjenu u svome životu i polako Uskrs prodire sve više i više u same nas. Počinjemo iznova svaki dan. I nemojmo se obeshrabriti, nego zapravo prepoznajmo tu ljepotu. Ljepotu svakodnevnog susreta sa Isusom, koji nas uči jednoj vrlo važnoj stvari. Da, kako će napisati jedan autor, grijeh je iskopao provaliju u našem odnosu s Bogom, križ i uskrsnuće su to popravili. Grijeh je rezultirao udaljavanjem od Boga, križ i uskrsnuće su to pomirili. Grijeh je zaratio između nas i Boga, križ i uskrsnuće učinili su mir. Grijeh je prekinuo zajedništvo sa Bogom, križ i uskrsnuće su ga popravili i obnovili. Evo zato uistinu slavimo Uskrs svaki dan. Svaki novi dan je jedan prekrasan Uskrs gdje imamo sve razloge da ga svim srcem, svom dušom radosno slavimo i radosno obnavljamo naše susrete sa Gospodinom. Evo zato naša nada i naša sigurnost su u Isusovom obećanju. Temelj naše nade nije na sadašnjim poteškoćama, već na tome da budemo sa našim Kraljem Isusom nakon smrti tamo gdje smrti više neće biti. Gdje neće biti niti žalosti, niti jauka, niti muke neće više biti, jer prijašnje nestade, a novo nastane. I upravo to iskustvo zapravo nas nekako podsjeća na ono što Sveti Pavao govori, gdje on želi biti u ovome svijetu kako bi činio dobre stvari, kako bi zapravo svjedočio, ali s druge strane kaže, želi otići i biti s Kristom. Rastrgan je između te dvije stvari. Ali znate koje je najbolje rješenje? Evo, dok smo ovdje sa Gospodinom, dok smo ovdje na zemlji, ne znamo ni dana ni časa kada će nas Gospodin pozvati, ali dok smo ovdje, uistinu, trudimo se svjedočiti tu radost. Svjedočiti radost ne velikim riječima, nego konkretnim životom i djelima ljubavi. I kroz sve to, moj bližnji će prepoznati da je Isus živ i da je dio njihovoga života. I na kraju htio bih upravo reći da nekada ako se osjećamo umorni, obeshrabreni, evo nemojmo nikada zaboraviti da Isus svojom smrću i uskrsnućem izvojevao veliku pobjedu nad duhovnim silama zla u našemu životu. Vjerojatno su mnogi od vas gledali onaj film Pasija. Ona scena kada đavao uživa u Isusovoj muci, uživa u Isusovoj smrti, ali kada je Isus umro i kada se je
hramska zavjesa razdrala na dvoje kada je nastao potres, kako to izvrsno prikazuje u filmu. I onda sljedeća scena je kako đavao shvaća da je prevaren i u ispakla on ispušta gromoglasni urlik očaja. Evo, dragi brate i sestro, znaj da po Uskrsu nitko više nema vlasti nad tobom. Bogu se predajmo i sjetimo se kako će, evo, reći već prorok Izaija u Starome zavjetu, jer evo, ja stvaram nova nebesa i novu zemlju. Prijašnje se više neće spominjati, niti će nam na um dolaziti. Veselite se i dovijeka kličite. U drugoj Petrovoj poslanici čitamo da po obećanju njegovome iščekujemo novo nebo i novu zemlju gdje pravednost prebiva. I ono prekrasno u knjizi Otkrivenja, sve činim novo, sve činim novo. Evo, neka ta stvarnost Uskrsa ostane uvijek u našemu srcu, jer Bog čini sve novo u tvome i u mome životu. Na Uskrs čitali smo pod misom prekrasne riječi posljednice i upravo sa tim riječima završit ćemo ovu emisiju. Svetoj žrtvi Uskrsnici, dajte slavu krštenici. Janje ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta. Vođa živih pade tada i živ živcat opet vlada. Mario, o reci što je, što ti oko vidjelo je? Grobja vidjeh Krista Boga, svjetlu slavu uskrsloga. Anđele i platno bijelo, u kom bješe sveto tijelo. Ufanje mi uskrslo je, Krist, moj Gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetna strana Galileje. Znamo da si do istine uskrsnuo Boži sine. Pobjedniče kralju divan, budi nama milostivan. Amen. Aleluja.